Teško mi je zapravo povjerovati da ovaj projekt ulazi već u svoju treću godinu i da ćemo proslaviti treći rođendan. Ove godine, nevjerojatno ali istinito, ponovo smo okupili odlične umjetnice, izrazito talentirane glazbenice, osam sasvim novih imena glazbenih i jako se veselim što ćemo imati i festivalski moment. Femnovel je prvenstveno fantastičan projekt koji pratimo od početka i cjelokupna ideja, format mi je bio jako inspirativan, jako privlačan i drago mi je da mogu biti opet, odnosno da mogu biti po prvi put u trećem Femnovelu, tako? Predstavlja mi priliku da se zapravo predstavi novi duo u kojeg sam ja član, koji se zove Dvaput. Predstavlja mi zapravo priliku surađivati sa ostalim autoricama i izvođačicama. Drago nam je da smo evo ovu godinu dio ovog projekta kojeg pratimo već zadnjih nekoliko godina. Drago mi je da se na taj način žensko autorstvo, kant autorstvo ističe i lijepo evo da smo svi zajedno na okupu. I moram priznati da su me već neki muški autori pitali zašto samo Femnovel, kad ćemo mi na red? Femnovel konačno diše punim plućima. Za početak super mi je vidjeti puno glazbenica na jednom mjestu gdje nema nekog fačkanja, nego se svi baš međusobno poštuju. Drago im je vidjeti jedne druge. Meni Femnovel predstavlja žensku snagu, žensku inspiraciju i žensku ravnopravnost i zajedništvo. Primijetila sam da su se kroz zapravo i ovaj projekt desile i nove suradnje, nova poznanstva. Moja poruka mladim glazbenicama je da budu glasne i da jednostavno ono, slušaju sebe i svoju intuiciju i da shvate da im niko drugi ne može reći ko su one. Zapravo je nekakva upornost možda najvažnija. Nekad imam osjećaj da zapravo mi učimo od njih, ali evo, na kraju ako ipak trebam istaknuti neki savjet, onda bih rekla da budu svoje, da nekako budu dosljedne kroz sve te godine i da idu svoj put i svoj pravac. Isto nije topla voda, ali da ne odustaju i da it's okay ako imate uspona i padova. I ove godine imamo festivalsko izdanje, vidit ćemo se svi 9. lipnja u Vintage Industrial Baru u njihovom predivnom ljetnom vrtu koji nas je ugostio ove godine. 9. lipnja tamo vas čekaju nastupi Mi Vida, nakon nje nam stiže Gina i na kraju Meritas. A 12. lipnja, 3 dana kasnije, u Vintage ljetni vrt stiže Maja Posavec koja predstavlja svoj novi album Bye Bye Saturn, a prije nje će nastupiti predivna naša Nikolina. Tako da vas sve pozivam da nam se pridružite, bit će odlično u vrtu, pa ono, šta čekam. Hvala curama na odličnoj muzici i hvala svim ostalima, ljudima iza kamera, ljudima koji mi stvarno pomažu svaki dan da ovaj projekt zaživi i treću godinu.